Dakle, vi ste njima izneli danas vašu ponudu, je li to 3 plus 3 ili se ona nešto promijenila, ne, proširila, mi smo, stratila? Mi smo vrlo jasno govorili o tome što u krajnjoj liniji već i danima predstavljamo i pred javnošću. Ništa od onog što smo mi iznijeli nije tajno. Dakle, naš stav je jasan. Konstituiranje Sabora i rješavanje primarno ove dvije stvari. Nakon toga možemo govoriti i o nekim drugima. Jedna od stvari koja je već u javnom prostoru je pitanje izbornog zakona. Ali postoje i druge koje se mogu riješiti do ili konstituiranja vladajuće većine u nekom od oblika koji su mogući, ili raspuštanja Hrvatskog sabora i održavanja novih izbora. Međutim, ono što je apsolutni prioritet su ove dvije stvari. Turudić kao sredstvo borbe protiv korupcije, jer je to nužnost, to je iz higijenskih razloga nužno. I drugo, kada čitaš ovakvo izvješće, koje je za Hrvatsku izuzetno nepogodno o medijskim slobodama i o tome kako su one ugrožene i kako se stanje u Hrvatskoj proglašava zabrinjavajućima, onda barem taj maleni korak koji se tiče Lex AP-a, maleni, ali i velik u isto vrijeme, da napravimo i pokažemo da se u Hrvatskoj neke stvari mogu napraviti drugačije. Koliko bi trajala ta saborska većina ako ne bi rezultirala sastavljanjem vlade? To je pitanje na koje vam u ovom trenutku ne mogu dati odgovor, zato što je previše, previše varijabli u igri. Ne mogu vam na to odgovor. Naprosto ne znam odgovor na to pitanje i zato vam ga ne mogu dati, a ne da vam ga želim uskratiti.